Nakon poruku za aktualnog premijera, budućeg protokandidata, pobjednički usmjereno, što ga čeka ovako kada ste vi se ovako sada formirali i vi ste prvi izašli sa odlukom? Mislim da je sad prerano davati nekakve direktne poruke ili bilo kakve slavodobitne, to mislim da nije zaista primjereno, ali da, mislim da će imati jaku konkurenciju, ne u nekom našem samo pojedinačnom kandidatu, nego u nama kao u stranci. Mislim da je to njemu već jako dugo jasno, da mnogi napadi koji dolaze na nas i dolaze po tom ključu, i nama je jasno da nas prepoznaju kao najozbiljnijeg konkurenta i srednjoročno i dugoročno, i to nam je drago jer mi to jesmo i da mi jesmo ti koji će u dogledno vrijeme zaista skinuti HDZ iz vlasti, ali ne samo na način, jer to smo mi nekoliko puta naglasili, nije dovoljno samo maknuti HDZ iz vlasti, potrebno je formirati stabilnu vladu koja će onda moći u 4 godine stvoriti preduvjete da se Hrvatska krene razvijati jednim drugačijim, održivijim, kvalitetnijim putem i da zapravo ovakvi model vođenja politike, kakve smo gledali od strane HDZ-a zadnjih 30 godina, koji se baziraju na privatnom umjesto javnom interesu, koji se baziraju na vođama i autoritarnosti umjesto na suradnji i na timovima, koji se baziraju na tome da ih zapravo nije briga koja je razina kvalitete života, dokle god ima plijena za njihove stranačke poslušnike. To je naš cilj. Dakle, ne samo maknuti HDZ iz vlasti, nego zauvijek pokopati taj model vlasti. A to možemo napraviti samo sa stabilnom vladom koja je i vrijednosno i programski koherentna.